Po dobrano se Tvoju utječemo, Sveta Bogorodice, ne odbij nam modle u potrebama našim, nego nas od svih pogibelih uvijek oslobodi. Djevice slavna i blagoslovljena, Gospođo naša, posrednice naša, zagovornice naša, sa svojim nas Sinom pomiri, svojemu nas Sinu preporuči, svojemu nas Sinu isporuči. Amen. Kraljice i Majko mira, Moli za nas. El Señor esté con ustedes. Con nuestro espíritu. María, Dios Todopoderoso, por la intercesión de la bienaventurada Virgen María, Reina de la Paz, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. Slavo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen Isus tvoj sin. Sveta Marijo, Majko Božja, moli